uzalud brojne direktive kad je provođenje politike zaštite okoliša i voda u praksi katastrofa. U Hrvatskoj imamo pročistač voda u Sisku, gradu od 40.000 stanovnika, koji ima kapacitet 60.000 ekvivalentnih stanovnika i sad se još hoće proširiti na 80.000. Projekt je neadekvatan i neće se moći jednoga dana održavati i sanirati, bit će ekološka katastrofa i bankrotirat će lokalnu zajednicu. To nije jedini primjer. U Grčkoj imamo Gramatikos, imamo zatim primjer iz Rumunjske gdje su uloženi brojni novci u sustav gospodarenja otpadom. Brojni su projekti promašaj. U dalekom Libanonu uloženo je 100 milijuna eura u sustav gospodarenja otpadom, nije se dogodilo ništa, projekti su katastrofa, tamošnje ministarstvo odbija odgovornost. Naravno, za Hrvatsku sam govorio beskonačno puta u ovome domu, čak je i državna revizija na kraju potvrdila da sam bio u pravu. Dakle, dok god ekipa u Jaspersu i u komisiji koja potvrđuje ovakve loše projekte ne podnese odgovornost ili dok ih se ne rastjera, direktive su uzaludne. Hvala.